Lijep pozdrav svima, hvala svima na dolasku. Danas bi se na ovoj konferenciji za vas, za medije, osvrnula na par točaka koje se tiču nadolazeće sjednice Gradske skupštine grada Zagreba. Ja kao nezavisna zastupnica, evo, vjerujem da mi je ovo prvi samostalni istup prema medijima u ovakvom formatu, ali dovoljno vremena prošlo od mog izlaska iz kluba zastupnika SDP-a da sada već određene teme koje se tiču partikularno ove sjednice treba dodatno prokomentirati. Dakle, proći ću kroz tri temeljne točke dnevnog reda. Vi, ukoliko ćete imati naravno pitanja, nakon toga možete ih postaviti. Prva stvar je da na ovoj sjednici, kao jedna od prvih točaka dnevnog reda, dolazi prijedlog za izmjenu poslovnika Gradske skupštine grada Zagreba s nasrtom i navodno se radi tek o prvom čitanju. Ja sam kao jedina zastupnica poslala svoje komentare i prijedloge za unapređenje tog nacrta. Niti jedan od tih komentara, a bilo ih, ja mislim, čitave tri stranice teksta koje se mogu pronaći na webu sjednice skupštine, ništa od toga nije uvaženo. Ono što je moj temeljni komentar oko promjene poslovnika, odnosno novog nacrta, novog nacrta za promjenu poslovnika, je da se iznimno skraćuje mogućnost konverzacije, odnosno diskusije na samoj sjednici. Više se stvari organiziraju prema komunikaciji na odborima, kako je to vidljivo, ali isto tako oporbi se onemogućuje njihov rad. Smatram da je to poprilično nedemokratski, da pogotovo dijelom micanja stanki, skraćivanjem stanke koje su potrebne za rad zastupnika, uvelike se urušava dio demokracije koja se nalazi u trenutnom poslovniku. Tako da se iskreno nadam da će barem dio mojih prijedloga koje su javno objavljeni i s kojima ću izlaziti na samoj sjednici biti prihvaćeni. A druga interesantna stvar, a to je zapravo nešto najnovije što sam jučer primijetila, što je došlo u nadopuni, kao jedna od točaka za sljedeću sjednicu, je prijedlog rezolucije o proglašenju grada Zagreba sigurnim mjestom za žene od strane kluba zastupnika SDP-a. Ja sam žena, tako se i osjećam, tako sam genski skrojena, i ja se ne osjećam nesigurno u gradu Zagrebu, to vam moram biti iskrena. Bez obzira na sve manjinske interese koji bi htjeli degradirati vrijednost žene u društvu. Ali jednako tako smatram da upravo ova rezolucija u 2023. godini, i to u trećem mjesecu, i to krajem trećeg mjeseca, nije potrebna koliko su potrebne važne ekonomske politike koje bi trebao grad provoditi i SDP kao koalicijski partner predlagati. Jasno je da SDP nema ekonomske politike, nažalost, koje bi mogao donijeti i provoditi u okviru ove njihove koalicije. Ali eto, uhvatili su se muškarci prava žena i unapređenja prava žena, odnosno sigurnosti žena u gradu Zagrebu. Napominjem da klub zastupnika SDP-a ima samo jednu zastupnicu, a sve ostalo su muškarci. Tako da mi je to malo cinično. Isto tako smatram to prilično ciničnim, mislim, ne smatram to lošim, da se razumijemo, rezolucijom, smatram da je to dobra stvar, ali ne u ovom trenutku, ne s toliko medijskom pompom jer imamo prečih problema. Cinično također smatram to što klub zastupnika SDP-a, zapravo kao koalicijski partner stranke Možemo, odnosno platforme Možemo, donosi tu rezoluciju, a ako se sjetimo jednog od temeljnih razloga zbog koje sam izašla iz kluba zastupnika SDP-a, bilo je vrijeđanje mene kao zastupnice za govornicom od strane potpredsjednika Gradske skupštine grada Zagreba i člana koalicije Možemo, odnosno stranke Možemo, gospodina Teodora Celakoskog. Dakle, koalicijski partner donosi rezoluciju za proglašenju grada Zagreba sigurnim mjestom za žene, a istodobno
koalicijski partner i to visoko pozicioniran član koalicije vrijeđa žena. O tome tada nitko nije javno komunicirao, niti SDP to je ikad javno osudio, što smatram iznimno ciničnim da se nakon te situacije koja se dogodila prošle godine sada donosi rezolucija o sigurnim mjestom za žene kao gradom Zagrebom. Tako da, eto, ja bih htjela zapravo vidjeti više neku rezoluciju o Zagrebu kao mjestu ravnopravnosti, ako već idemo tome, jer opet s ove strane se stavljamo u poziciju žena i muškaraca, a mislim da je svima jasno na koji način i koje su politike temeljno politike rodne ravnopravnosti koalicijskih partnera. Ono što mislim da je najvažnija stvar za nadolazeću sjednicu je izvješće o radu gradonačelnika. Moja ocjena za rad gradonačelnika u tom periodu koji je predložen je 2/5. Recimo, dovoljan prolaz Labudić ko u školici. Jer doslovno tako se zapravo i ponašaju kada vode ovaj grad. Evidentno da tu koalicijski partner nema svoj utjecaj, ali o tom potom. Mislim da je vrijeme da se iznimno uzbiljimo i da tog Labudića, odnosno ocjenu 2/5, dovedete do nekakve razine 3 ili 4 i da konačno građani mogu vidjeti rezultate vašeg rada, vaših politika, koje to i dan danas nisu jasne. Po meni, sve politike koje su se provele, sve aktivnosti koje su temeljem politika provedene, su razočaravajuće. Prošlo je, biti će uskoro 2 godine u mandatu, što znači da smo skoro na polovici. U toj polovici nema ničega što je zapravo bilo doneseno, odnosno obećavano građanima kroz predizborne programe. Dakle, krenimo malo elaborirati to što zapravo ja smatram osobno da je dosta problematično. Prva stvar, mi smo grad koji plaća najskuplju vodu, hvala dragom Bogu, više to nećemo sada dodatno morati plaćati. Mi smo grad gdje se betoniziraju zelene površine i to recentno. Moram priznati da sam poprilično iznenađena takvom politikom, jer eto, primjerice, na aleji Matije Ljubeka su počupana stabla da bi se napravila biciklistička staza, dakle, micanje zelene površine u korist betonizacije. Imamo jednako tako betoniziranje površina na kojem se moraju odlagati vanjski spremnici za otpad. Dakle, znate jako dobro kako grad izgleda sada. Imamo grozan prometni kaos, ne samo na današnje kišno jutro, nego i općenito. Dakle, ad hoc politike, ad hoc odluke da bi se pokazalo da se nešto radi, nisu do sada ništa dobro donijele. Imamo zatvorenu staru vlašku sa 4 pitara u kojima se nalazi polumrtvo drveće. Vidjela sam da se sada stavilo neko novo drveće u njih, ali osim ti pitari su zapravo stvorili određen prometni kolaps. Stara vlaška, prilaz Đure Deželića, izvlačenje parkirnih mjesta na treću traku, prometnu traku. Imamo problem isto ulice pod zidom, što je obećano da će gradonačelnik zatvoriti, možete se prošetati dolje i vidjet ćete da je to ulica koja je dalje pod kaosom. Ali navodno, koliko je meni poznato usmenim prijenosom, da se radi o određenim interesima članova stranke Možemo, što moram dodatno provjeriti je li to tako i je li to istina da se zbog toga ne zatvara ta ulica, za što su je gradonačelnik prihvatio da će ju zatvoriti. Imamo fijasko na adventu, sjećate se Zagrebaja, dakle uništena je zelena površina da bi se stavila jedna ogromna čelična konstrukcija koja je tonula konstantno u zemlju i nikad nije pokrenuta. Uništena je travnata površina. Imamo jedan od povijesno najvećih proračuna u gradu Zagrebu koji se prezentirao i prezentira se kroz ovaj izvještaj kao određen razvojni proračun. Kakav razvojni proračun kad nemate temelje, temeljem čega biste radili određen razvoj? Vi imate uništene financije i gospodarstvo grada Zagreba, ne do kraja, ali poprilično narušenu situaciju i sada pokušavate govoriti o razvojnim projektima, odnosno razvojnom proračunu. Ne vidim to. Jedna od najvećih zamjerki koja ide na račun gradonačelnika i njegove ekipe
je prekonoćno i netransparentno donošenje odluka o velikim zaduženjima. Napominjem da je to drugi razlog zbog koje sam izašla iz kluba zastupnika i navedene koalicije. Nemoguće da je preko noći se donosi ogromno zaduženje koje će zadužiti i našu nerođenu djecu. Interesantno je da se donose zaduženja, ali da se prethodno nisu javno objavile analize, da se ne komunicira transparentno. Do dana današnjeg gradonačelnik nije objavio veliku analizu u kojoj se zapravo kleo da će ju objaviti, a koja se tiče stanja financija u gradu Zagrebu na dan preuzimanja vlasti. Tako da mi zapravo ne znamo čak niti za 2 godine koliki pomak je realno napravljen s obzirom da svi iznosi mogu biti u nominalnim vrijednostima umjesto onim realnim, ali ne znamo početno stanje pa ne možemo vlastitu analizu niti napraviti. Dakle, hrpa zapravo obećanja od kojih ništa nije krenuto u realizaciju. Uz trend starenja stanovništva, u poticanju određenih pronatalitetnih mjera, apsolutno pozdravljamo otvaranje vrtića, ali moje pitanje je isto tako gdje su iz onih programa silnih i koalicijskog partnera, ali i vladajućih obećanja za otvaranje hospicija, sanatorija, brige o najstarijima. Mi dosta starimo kao grad. Gdje su takve politike? Toga nema. Okay? I ono što bih samo tu još dodala, vezala bi se na sport, jer ne znam koliko se ljudi sjećaju. Ja sam, dok sam bila u mandatu predsjednica odbora za financije grada Zagreba, tražila sam sazivanje tematske sjednice o financiranju sporta u gradu Zagrebu, gdje se počelo zapravo otvarati pitanje uređenja sportskih objekata i općenito ulaganja u sport, ne samo materijalnih, nego i nematerijalnih. I vidjeli smo da nakon toga ništa po tome nije učinjeno. Mi danas imamo odbor za financije, ja ću jednako tako novog predsjednika odbora za financije pitati o tim stvarima. Ne vjerujem da ću moći dobiti odgovor, kao niti na jedno drugo pitanje koje kao zastupnica postavim gradonačelniku pisanim putem. To je jedan isto apsurd zbog kojeg ja neću glasati za ovaj proračun. Pardon, ne za proračun, nego za izvješće gradonačelnika. Naime, moram napomenuti da većina zastupnika koji, pogotovo iz oporbe, koji pošalju pisanim putem upit gradonačelniku, ne dobivaju odgovor najmanje mjesec, dva. Ja sam prošli tjedan izbrojala čak 5 požurnica za moja pitanja je poslano prema gradonačelniku. Stručne službe gradske skupštine obavljaju svoj posao, ali ured gradonačelnika stopira, odnosno gradska uprava stopira odgovore na moja pitanja kao zastupnici i drugih kolega. Kako onda gradonačelnik misli da obavljam svoj posao, da sjedim i šutim? Možda to prolazi kod njegove klike, kod mene neće. E sada, pričala sam malo o sportu i na ulaganju, ali svakako bih u ovom dijelu istaknula i nabacivanje ogromnim ciframa koje svaki puta gradonačelnik kada izlazi u medije promijeni. Imamo problem, dakle evo jedan od problema može čak i biti ledena dvorana doma sportova. Čak nekoliko puta, nakon što je projekt odobren u 2021. godini, čak nekoliko puta je gradonačelnik izlazio sa drugim brojevima koji se tiču rekonstrukcije krova ledene dvorane i same ledene dvorane. Do dana danas ta ledena dvorana doma sportova je zatvorena. Toliko o ulaganju u sport. Sada bi se samo nadovezala još dvije stvari koje su moji prijedlozi bili kao zastupnice, koji su prihvaćeni, to su zaključci. Ali ništa od toga nije realizirano uz poprilično krnje elaboracije unutar izvještaja gradonačelnika. Prvo od njih je riznica. Već sam dosadna jer vjerujem da sam ko papagaj i stalno ponavljam riznica, treba nam transparentnost. Do dana današnjeg ništa od riznice vidljivo nije. Govori se u izvještaju gradonačelnika da se na tome radi. Bravo, sjedi peta, šta ćemo onda dočekati? Kraj mandata da onda netko kaže, evo sada ćemo otvoriti riznicu pa dajte opet glasujte za nas, nam treba još jedan mandat da to provedemo u djelo. Ne.
Druga stvar koja je bila također moja inicijativa koja je prihvaćena, da se formira katalog imovine. To je, osim što je iznimno bitan projekt, da se vrlo transparentno popiše sva financijska i nefinancijska imovina, dugotrajna, kratkotrajna, dakle materijalna, nematerijalna. Do dana današnjeg ništa nije također napravljeno, a interesantno je da u izvještaju gradonačelnika, gradonačelnik se poziva zapravo na to da će se sada u sljedećoj fazi, da su oni kao krenuli s time, ali da u sljedećoj fazi će se u taj katalog imovine inkorporirati stanovi, zemljišta i slično. Jedno od mojih zastupničkih pitanja koje je išlo prema Gradskom uredu za upravljanje imovinom je bilo upravo kakav je status po radu na projektu kataloga imovine, gdje mi je zapravo pročelnica, odnosno ne znam da li zamjenica pročelnice više ili pročelnica, jer u toj gradskoj upravi više ne znam točno tko je izabrani, tko je stara, tko je nova klika, odgovorila upravo da rade na tim stanovima, zemljištima. Onda kada sam postavila pitanje, rekla je li ona uopće zna što znači definicija imovine i da sam ja dala prijedlog da se napravi katalog imovine po financijskim i nefinancijskim kriterijima, na to nisam dobila odgovor. Pa eto, ja bih zamolila i samog gradonačelnika i njegovu ekipu da se malo educiraju više o tome, da kada se piše izvještaj o radu gradonačelnika, da informacije koje su u njemu sadržane budu pravovremene i imaju smisla i za one koji se ne bave samo politikanstvom. Naravno, ono što evo za kraj što moram spomenuti, neću komentirati ovaj prijedlog zaključka o primu u gradska upravna tijela službenika i namještenika, to bolje da ne komentiram, ali ono što svakako očekujem da će po hitnom postupku, naravno, opet doći odluka o komunalnom redu, čime se još jednom prezentira da se nimalo ne poštuju zastupnici ove gradskoj skupštini, da se odluke koje su i povučene sa prošle sjednice nisu dovoljno dobro, dakle, mogli pripremiti ili da jednostavno nekome nije bilo u interesu da se netko pripremi sa potencijalnim amandmanima za takve odluke komunalnom redu koja u određenim segmentima može biti iznimno opasna, ali o tom potom ako se ona sada pojavi. Eto. Hvala najljepša, ako ima pitanja, tu sam.